strpljenja i sigurno ovdje vježbali u crkvi sama. Hvala na posljednaču, na častnu župniku, što me je primio, što me podržavao, što me nasmijavao, pomno vodio, kuhao kavu i evo što smo se ovako lijepo u Isusu Hristu sprijateljili. Na kraju, ako slučajno znate trudnicu, problemima, sili na pobačaj, bilo što vezano uz to, dakle, slobodno mi se javite. Evo, Sveta Faustina i ja, vraćamo sve od sebe i naša udruga da pomognemo i duhovno, i materijalno, i duševno, i prijateljski, i na svaki drugi način. Od srca vam hvala na svemu, osobito na molitvi. Ja bih sada htio da ovako izvučete ruke prema meni i Don Senko i da u svojim mislima imate i Donatu i sve ostale donove, patre, prabarišu koji je bilo ovdje isto, dakle vaše župnika ako ste negdje iz daleka i da sada za nas izmolite za našu zaštitu, za hrabrost, za dar ustrajnosti, poziv u svetosti, za naše zdravlje, duše i tijela, prije svega za zaljubljenost nas, svećenika vaših, Isusa Krista, u njegovu crkvu, zdravo, Marijo, milost. Svete Faustine, blagoslovio vas i vaše zdravlje,
svi koji niste do sada možete slobodno pristupiti oltaru i pomoliti.